seksizam je s vremenom stekao drugo pejorativno značenje koje se odnosi na vjerovanje urođenu fizičku ili mentalnu inferiornost suprotnog spola, to jest odnosno mržnju prema suprotnom spolu rodu. Svako istupanje iz takvog stereotipa ne shvaća se dobro. Termin skovan po ugledu na termin rasizam, a katkada i muški fašizam, suština stroga podjela poslova i uloga žena i muškaraca u društvu, segregacija po osnovu spola, pri čemu se žena ocjenjuje kao ljudsko biće. Seksizam u reklama je opasan zato što sadrži stereotipne ideje djeci i odraslima i omalovažava položaj muškaraca i žena. Sadržaje, programske osnove, programske usmjerenja i samoregulacijske akte promicati razvoj svijesti o ravnopravnosti žena i muškaraca. Zabranjeno je javno predstavljanje i prikazivanje žena i muškaraca na uvredljiv način, s obzirom na spol i spolnu orijentaciju. Mediji koji objavom programskog sadržaja i oglašavanjem predstave žene i muškarce na uvredljiv, ponižavajući ili ponižavajući način s obzirom na spol i spolnu orijentaciju, kaznit će se s prekršajem novčanom kaznom do 1 000 000 kuna. Reklama negativno djeluje na samopouzdanje djece, mladih, ali i odraslih osoba oba spola. Ravnopravnost spolova znači da su žene i muškarci jednako prisutni u svim područjima javnog i privatnog života, da imaju jednak status, jednake mogućnosti za ostvarivanje svih prava, kao i jednaku korist od ostvarenih ciljeva. Utvrđuju se opće osnovne za zaštitu i promicanje ravnopravnosti spolova kao temeljene vrednote ustavnog poretka Republike Hrvatske, te se definira i uređuje način zaštite od diskriminacije na temelju spola i stvaranje jednakih mogućnosti za žene i muškarce. Pravobraniteljica postupa po pritužbama diskriminacije temeljena spola, bračnog ili obiteljskog statusa i spolne orijentacije. Pravna spolova jedna je od temeljnih načela pravne stečevine Europske unije, a osiguranje jednakih mogućnosti i suzbijanje spolne diskriminacije opći je cilj i sastavni dio svih njezinih programa i točaka.